Wow, toliko kućica za lutke, a ovdje su njihovi vlasnici. Djevojke, rastavite ih jednu po jednu. Betty je dobila najluksuzniju, ali Molly je dobila najslađu. Tako je mekana. Ali Jess ima najjeftiniju kuću. Njena kuća je potpuno od kartona. To je strašno! Pa dobro, zapravo ništa strašno. Sada ću učiniti svoju kuću jedinstvenom, s kistom i bojom. Obojimo kuću u žuto. Biće tako lijepa i svjetla. Idemo? Vidiš? Rekla sam ti, stvarno je svjetlo. Izgleda kao sunce. Oh da, i izgleda kao vrlo skupa kuća koju Betty ima. U redu, što još mogu učiniti? Tako je, imam glinu. Pokušajmo napraviti slatku hobotnicu od gline. Idemo. Baš tako dodamo nekoliko krakova. I pogledaj, imamo tako slatku malu hobotnicu. Sjajno! I također mogu napraviti prekrasno cvijeće od ove gline. Sada krasimo kuću ovim figuricama. Spremno! Puno hobotnica i cvijeća. Super, zar ne? Ovdje je prazno mjesto. Učinit ću svoju kuću još svjetlijom. Oh da, čekaj, imam posljednje jaje. Ali ne trebam jaje, trebam omot jajeta. Ups, Jess je odlučila napraviti Betty modernu masku za kosu od jaja. Izrežimo cvjetove iz ove kutije za jaja. Ovo će biti listovi, a sada ćemo sve obojiti bojama. Kako lijepo. Stavimo cvijeće u košaru. Baš tako, kakvo lijepo umjetno cvijeće ispada. Divno, i moja lutka to cijeni. Znala sam da voli cvijeće. Oh, čekaj, imam još jednu ideju. Ukrasimo krov cvijetom. O, velika stvar. I ja mogu lijepo ukrasiti kuću. Postavit ćemo vitraž u punoj dužini u prizemlju. Prekrasno. Sada imam ideju. Uzimamo pištolj za ljepilo i nanosimo lijepi uzorak na pjenu. Sada sve bojimo onako kako nam se sviđa. Naravno, što svjetlije mogu. Ispada lijepo. Pogledaj to. To su krila leptira. A ne odleti. Još uvijek si moj. Mislim da moja kuća stvarno želi odletjeti, pa ćemo pokušati ostaviti je na zemlji koristeći ove prekrasne stvari. U redu, Doli, kako ti se sviđa? Mačja šapa na krovu izgleda prekrasno. Ne, moja lutka je pala. Da, shvatila sam. Imam krila i mogu ti ih dati. Stavi ih. Budi hrabra. Hajde. Sada moja lutka može letjeti. Sjajno. Odlično. Objesila sam svoj omiljeni zlatni lančić na kuću. Znam kako ukrasiti kuću. Dodajmo joj par tornjeva. A sada, to nije samo kuća, to je pravi dvorac. Ovdje ćemo objesiti dijamant i tamo staviti garažu za moj auto. Pogledaj to, ona ima cool zlatni auto. Sjajno, zar ne? Kuće su bile ukrašene izvana. Trebala sam smisliti nešto u sobi. Mojoj lutki je stvarno dosadno. Točno! Znam što možeš napraviti od čačkalica i kartona. Ispalo je da je to stol. Pogledaj to, koristeći pištolj za ljepilo. I gotovo je. A sada ćemo ga ukrasiti s malo gline. Kako lijepo! Pogledaj to, tako neobičan stol. Stavimo ga baš ovdje, dodajmo stolicu i naravno krevet, ljuljačku i neke lijepe stvari na policu baš ovdje.
Super! Doli, hajde, ocijeni to. Sviđa li ti se krevet? O, stvarno? Je li tako hladno? O ne, znam kako to popraviti. Moram ti napraviti deku. Imam ovu prekrasnu pređu i napravit ću ti prekrasnu deku. U redu? Samo još par i gotovo. Sviđa li ti se? O, odmah je zaspala. Sad ću ovdje napraviti ormar, tamo lampu, tepih, naravno. O, već je budna. Hajde, procijeni sve. Sviđa li ti se? O, da, sviđa joj se. Čime bih trebao ukrasiti prvi kat? O, znam, uzmemo cipelu i napravimo prekrasnu stolicu od nje. Samo trebamo prekriti cipelu mekom tkaninom. I uspjelo je. Pa, stavi to ovdje. Moja lutka može sjediti i opuštati se na fotelji dok ja uređujem sobu. Ovdje ću napraviti i ormar. Posložit ćemo sve ormare s odjećom koju moja moderna lutka ima. I smislila sam nešto posebno. Pokazat ću ti kako sam lijepo obojila zidove. Uklanjamo foliju. O, da, vojila, kako se lijepo zelena i zlatna kombiniraju. Stavit ćemo krevet upravo ovdje. Objesimo ga. I sada moja lutka može odmarati na letećem krevetu. Ispala je nevjerojatna spavača soba. Sve moje prijateljice će biti ljubomorne. Savršeno. A sada ćemo objesiti zlatne zavjese na drugom katu i dodati još zelene diskoteke. Dodajmo i disko kuglu tamo. Dodajmo neke zvučnike i DJ stol. Moja lutka voli plesat i voli klubove, a ima svoj vlastiti u svojoj kući. Vidiš? U redu, to se čini kao malo previše, ali napravit ću bazen za svoju lutku. Neobičan, ne s vodom, već s balonima. Imam hrpu perlica. Napunite sobu perlicama. Što više, to bolje. Moja lutka je oduševljena. Ima svoju vlastitu sobu za zabavu. Što Betina lutka radi ovdje? Gdje je pobjegla? Što? Da, izgradio sam McDonald's za svoju lutku u prizemlju. I evo prve narudžbe. Moja lutka radi odlično. Djevojke su također ovdje. Jeste li došle vidjeti moju kuću? Zanimljivo, zar ne? Pogledaj kako je slatko. Svi zajedno jedu McDonald's. Jess, to je stvarno super ideja. Da, odlično si to napravila. Hvala, cure. Dali smo sve od sebe. Usput, ocijenite naše kabine. Ispale su tako različite, ali tako lijepe. Napišite u komentarima čija vam se kuća najviše sviđa. Moja je ispala tako jednostavna, ali vrlo svijetla. Ali Molly je napravila najmekšu i najpahuljastiju kuću na cijelom svijetu. Svaki kutak je tako mekan. Ali jeste li vidjeli Betinu luksuznu kuću? O, da, siji, napravljeno od čistog zlata, tako je cool. Ocijenite u komentarima. Vidimo se uskoro u našim videima. Bok, bok. Je li vam se svidio naš video? Onda slobodno pritisnite taj gumb za like i pretplatite se na naš kanal. Vidimo se kasnije.